Na početku novog videa pozivamo vas da prije gledanja kliknete na subscribe. Ništa vas ne košta. Predsjedavajući, kolegice i kolege. Dakle, rekao prošli put i zadnja misao je bila da se problem HOS-a mora riješiti u Drugom svjetskom ratu. Drugi svjetski rat su Srbi i Hrvati dočekali u zajedničkoj državi. Koliko ta država vrijedi, koliko im je značila jednim i drugim, najbolje govori sam početak tog Drugog svjetskog rata, u koji država ulazi potpuno nespremna, bez plana, bez ideje, doduše i bez želje da ratuje, ali u rat je uvlače agenti engleske tajne službe u liku trojice jugoslavenskih zrakoplovnih generala Simovića, Ilića i Mirkovića. Oni izvrše državni udar, puč. Hitler reagira vrlo žestoko, 6. travnja napada Jugoslaviju, Jugoslavija kapitulira u kratkom roku, formalna je kapitulacija 17. ali zapravo već 12. je general Kalafatović naredio generalu Jankoviću i Aleksandru Cincar Markoviću da potpisuju bezuvjetnu kapitulaciju. I sad dolazi vrijeme i dolaze događaj o kojima treba dobro razmisliti pa donijeti odluku i o HOS-u i o mnogim drugim političkim stvarima i događajima kod nas. Naime, tada hrvatski nacionalisti pokušavaju stvoriti svoju državu. Tada srpski nacionalisti, odnosno kompletan srpski narod, napada tu državu isto kako su napali nas 90. 91. godine kad su pokušali stvoriti državu, doduše ne isto nego puno žešće jer su bili spremni, bili su krvoločni, imali su stotinjak četničkih pododbora na prostoru nezavisne države Hrvatske i počinju bjesomučni pokolji hrvatskog naroda, što mi slavimo nekakvim antifašizmom. A ja rekao prošli put i tri puta ponovih, da su ti Srbi prvi hitac ispalili na talijanske fašiste 19.12. te iste godine, znači pola godine prije toga, a prije i svo to vrijeme se lijepo i uspješno družili sa Talijanima, pregovarali. Najznačajnije je spomenuti Otrički i Benkovački sporazum koji hrvatska historiografija namjerno izbjegava spomenuti jer je tamo suradnju sa Talijanima uz četnike potpisao kasniji Brozov general Đoko Jovanić. Oni se dogovaraju kako će Talijani odcijepiti komad hrvatskog prostora i priključiti ga Italiji. Vrlo zanimljive događaje, danas je 7.8.5. 1941. godine talijanski okupacijski list San Marco koji izlazi u Splitu. Na prvoj stranici objavljuje kako su dva srpska predstavnika, predstavnici srpskog naroda, Niko Novaković Longo i Boško Desnica u ime 100.000 pravoslavnih Srba traži da se Knin i okolina sve da se priključi Italiji. Ja trebam zbog gospode Klasića i kompanije navesti da ustaše u Knin ulaze tek 22.5. nešto kasnije. Što za to vrijeme Broz radi? On je prvo vrijeme potpuno miran, poštujući sporazum Ribbentrop-Molotov, sve dok Hitler ne napada Sovjetski savez, njega nema, kad ulazi u rat, taj jednostavni rat Srba protiv Srba i Crnogoraca protiv ostalih, on ga pravi raznolikim ratom. Umjesto običnog građanskog rata, tu nastaje bratoubilački rat jer se kolju Hrvati na relaciji Ustaše-Partizani, jer se kolju Srbi na relaciji Četnici-Partizani. On pokušava podići sam narod, krenut u takozvanu narodnooslobodilačku borbu, u čemu nažalost uspjeva. Nijedna država u okolini u tome nije uspjela, iz istog razloga su imali neuporedivo manje žrtve nego li mi. Prošli put sam rekao, Bugara poginulo 20.000, zahvaljujem se kolegi Joziju koji me ispravio jer je Bugara na početku rata bilo nešto manje, ali princip je isti. Na jednog poginulog Bugarina gine 50 Jugoslavena. Da objasnimo i zbog čega neuporedivo manje žrtve imaju Albanci i Makedonci. Radi toga što Broz nije uspio podići narodni ustanak u Makedoniji, u Kosovu. Neću objasniti sad zašto, bit će prilika drugom zgodom. Uglavnom, unatoč tome što blaže prolaze Makedonci, Albanci, Jugoslavija izlazi iz rata sa milijun žrtava. Rasprava je li Broz najveća povijesna ličnost ili najveći ratni zločinac. O tome se može raspravljati, ali je nedvojbeno da je on najveći luzer u povijesti ovih prostora. Stvorio Jugoslaviju, Jugoslavija se raspala, stvorio nesvrstani se raspali, uveo komunizam, komunizma nestalo. 9.9.43. godine kapitulira Italija.
U štabu Josipa Broza William Bill Dickin, engleski oficir za vezu, prima kapitulaciju 200.000 talijanskih vojnika. Broza neće obavijestiti o tome. Da je Broza obavijestio, Broza bi pokupio sa svojom vojskom masu ratnog materijala. Znači, saveznicima je draže da to pokupi Hitler i Ustaše negoli njegov saveznik Josip Broz. Zarobljeno oko 50.000 Jugoslavena u talijanskoj vojsci. Churchill ne pusti ni jednog, iako se svi ko jedan hoće vratiti, priključi se Brozu u takozvanom narodnooslobodilačkom pokretu. To je njegovo djelo, a bit će prilike razgovarati i o liku i o djelu. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Kako, meni brzo vrijeme prolazi. Hvala. Poštovane kolegice i kolege, dakle evo, imamo jednu predizbornu najavu, ukidanje rada nedjeljom i ukidanje obveznih članarina za manja poduzeća, znači Hrvatskoj gospodarskoj komori. Ja mogu evo sa radošću i ponosom izjaviti da smo sretni zbog toga što je naš pritisak ovdje u Hrvatskom saboru, sjetite se da je kolega Troskot napisao dva zakona o ukidanju obveznih članarina za Hrvatsku gospodarsku komoru i Hrvatsku obrtničku komoru i da je ovaj zakon o Hrvatskoj gospodarskoj komori podijelio vladajuću većinu. Sjetite se da nisu imali kvorum, da se moralo odgoditi glasovanje, da su morali pregovarati unutar vladajuće koalicije i da su na kraju dogovorili, da je vladajuća koalicija dogovorila onaj jedan zaključak da će se ići u postupno ukidanje članarina Hrvatskoj gospodarskoj komori. Evo, vlada sada, najbolji mogući tajming, možda bi bilo dobro da su izbori češće, najavljuje dakle ukidanje obveznih članarina manjim poduzećima. To će značiti dosta, ja bih rekao, našim poduzetnicima i obrtnicima, jer im je svaka kuna bitna, posebno u ovo vrijeme epidemije, vidimo što se događa s poslovanjem i mi to možemo samo pozdraviti. Ja želim ovom prilikom čestitati prvenstveno Udruzi Glas poduzetnika na njihovoj hrabroj borbi. Unatoč tome što se zalažu za poduzetnike i obrtnike, imamo činjenicu da ih ministar gospodarstva Tomislav Ćorić konstantno vrijeđa, vrijeđa njihovog čelnog čovjeka. Oni su zatražili otvaranje sada uoči izbora. Ministar Ćorić kaže da je to budalaština. Pa mi svi znamo da će se uoči izbora i tako puno toga otvoriti, ne zato što je vladajućima stalo do, ne znam, hrvatskih poduzetnika i obrtnika, nego im je stalo do izlaska na izbore. Pa sjetimo se prošlih parlamentarnih izbora kad je korona uoči izbora bila pobjeđena. Dakle, što se bliže izbori, bliži se i pobjeda nad koronom, tako će biti i ovog puta. I ono što evo mogu ovdje također zahvaliti i našem zastupniku koji je prepoznao ovu važnu inicijativu Udruge Glas poduzetnika i koji je napisao ove zakone, i to pokazuje kako mi u opoziciji zapravo trebamo djelovati. Hvala i kolegama iz oporbe i svih oporbenih klubova koji su podržali tada te naše zakone. Natjerali smo vladajuće da se podijele i da na kraju evo moraju nekako Hrebaka dobiti, morali su mu nešto obećati kako se ne bi u potpunosti kompromitirao, iako ne znam hoće li mu ovo pomoći. Dakle, evo, ide se u ovom smjeru. I još jedna važna stvar, kolega Troskot i ja smo imali sada konferenciju za medije. Znate da dvoje čelnih ljudi Ministarstva uprave, dakle bivši ministar i politički tajnik HDZ-a Lovro Kuščević i njegova desna ruka, državna tajnica Josipa Rimac, terete se za teška kaznena djela. Različiti su slučajevi, kod Kuščevića se tiče prenamjene zemljišta i davanja mita za lažni iskaz, kod Josipe Rimac je u pitanju, dakle, ova afera vjetroelektrane, gdje je ona ta koja je primala mito kako bi pogodovala investitoru, čak je tu upleten i ministar Marić, ta afera još nije završena, ali ono što je bitno, dvoje ključnih ljudi iz Ministarstva uprave koji su u vrijeme narodnih referenduma prebrojavali potpise su zapravo prokazani kao gotovo kriminalci, ljudi koji primaju ili daju mito. Kako možemo takvim ljudima vjerovati da su oni jamac ispravnog
brojanja potpisa. Sjećate se da Sabor nije dobio na uvid kontrolne liste s nevažećim potpisima. Mi zastupnici Mosta smo to tražili. Kuščević je ovdje s ove govornice nas pozvao da dođemo u ministarstvo. Mi došli ujutro u 9, kažu ne možete ništa vidjeti, doće do vas Josipa Rimac u Sabor. Znate što je donijela Josipa Rimac u Sabor? Potpise mene, Podolnjaka, Marka Sladoljeva, kaže evo ovo možete vidjeti. Ove nevažeće ne možete vidjeti. Dakle, mi sada tražimo, evo kolega Troskot je to i napisao, zaključak jedan i molimo vas podršku za to. Tražimo ponovno prebrojavanje potpisa u obje te referendumske inicijative. I Narod odlučuje, istina o Istanbulskoj. To utječe i na legalnost ovih izbora. Nastavimo ovu borbu u Hrvatskom saboru, borbu za pravedniju Hrvatsku, borbu za pravedniji izborni sustav, ali za pomoć našim poduzetnicima, obrtnicima, našim radnicima. Hvala.